tjednik, prosinac 2009, broj 2. Započinjemo s novostima. Od 12. prosinca u našoj školi organizirana je dodatna nastava informatike. Nastava je predviđena za učenike koji ne pohađaju izbornu nastavu, što ne znači da oni ne mogu biti uključeni. Predavač je profesor Kuhar, a nastava se odvija u našoj informatičkoj učionici. Sportske vijesti. Šah, međuopćinsko natjecanje. 15.12. mi smo bili domaćini međuopćinskog susreta. I ekipno i pojedinačno osvojili smo prvo mjesto. Čestitamo učenicima i voditelju sekcije profesoru Karači. Istog dana, dakle 15. prosinca, imali smo još jedno domaćinstvo. Međuopćinsko natjecanje stolnog tenisa. Za razliku od šaha, konkurencija je bila izrazita, pa je osvojeno srebro zlata vrijedno. Čestitamo našoj ekipi kao i pobjedničkoj iz osnovne škole Ljubo Babić Jastrebarsko. Ti sam nastavljen prvo mjesto šaha. Mogli ti postaviti nekoliko pitanja? Kako su tekle tvoje pripreme s kim? Pa evo, pripremali smo se, međusobno smo igrali i sa profesorom, učili smo neke nove poteze, nove igre i otvaranja i to smo sve radili u učionici iz povijesti. A kako je teklo natjecanje? Pa evo, bile smo dvije ekipe, znači iz Klinča sela, nas je bilo četvero i došla je osnovna škola iz Pisarovine, njih je bilo troje. Igrali smo, znači, Klinča sela međusobno sa Pisarovinom, igrali smo svako sa svakim, tako da je svako ima, znači, tri partije. Pa evo, svi smo pobijedili sve, pa smo onda bili prvi. A kako si se osjećao kad si ti rekla da si prvi? Pa bio sam sretan. Hvala. Dan humanosti i tolerancije. U petak 18. prosinca 2009. godine gotovo sve prostorije škole pretvorili smo u prodajne izložbe. Naime, sprovodili smo akciju Dan humanosti i tolerancije. Vrijedne ruke učenika uz pomoć njihovih roditelja i ukućana, razrednika, učitelja i djelatnika škole izradili su mnogobrojne ukrasne predmete i kolače koji su učenici prodavali. Sredstva prodajne izložbe proslijeđene su najpotrebnijima. Velika hvala svima koji su na bilo koji način sudjelovali. Dobar dan, ja sam Anto Marčinović iz 6.B razreda. Mi smo za Dan humanosti i tolerancije pripremili razne vrste kolača i razne ukrase. Kolače su koštali, jedan paket kolača je koštao 10 kuna, a jedan ukras je 1 kuna. Ja sam Kristijan Kasanović, u 6. osnovnom razredu. Istog dana, 18. prosinca, u društvenom domu Klinča sela održali smo božićnu priredbu. Prostorija društvenog doma bila je pun pogodak, jer mnogobrojni posjetitelji zasigurno ne bi stali u našu sportsku dvoranu. Jedan mali dio pogledajte u našem nastavku. DVD s cijelom priredbom možete pogledati u školi. Čestitamo vam blagoslovljen Božić i sretnu novu godinu. Sretan Božić i godina nova!